Anđela pokušava da uđe u elitu nakon otkaza donela šok odluku. Voditeljka Ana Radulović najavila je nekoliko turbulentnih ulazaka za mjesec decembar, a Anđela planira da bude jedan od njih. Bivša zadrugarka Anđela Đuričić je nakon šest mjeseci rada na televiziji dobila otkaz i više neće biti voditeljka. Kako Republika saznaje, Đuričićeva planira da se vrati u realiti i pokušava da postigne dogovor sa čelnicima elite. Kako nezvanično saznajemo, čelnici Pink televizije još uvijek nisu doneli zvaničnu odluku. Angela je prekinula saradnju sa prethodnom televizijom i želi da se vrati na Pink i ponovo učestvuje u realitiju. Stupila je u kontakt sa članovima produkcije, ali oni još uvijek nisu doneli zvaničnu odluku, otkriva za naš portal Izvor koji je dobro obavešten. Podsjetimo, Đuričićeva se proslavila u petoj sezoni realitija Zadruga kao smerna i lepa devojka. Frizerka iz Đenovića tada je oduševila publiku, a već naredne sezone usledio je njen pad. Anđela se tada smuvala sa zauzetim zvezdanom slavnićem, a o njihovoj turbulentnoj vezi brujao je region.